Pa Spartan je globalni brend, američki brend koji je ušao u Hrvatsku i odradio je već jednu utrku, to je Obstacle Races ili utrke s preprekama koje su održale sve toj nedelji nedavno, a ova utrka koja će biti trail, jer je Spartan i tu dosta aktivan, je predviđena da se održi u Hrvatskoj i u biti mi smo ovdje jedna ispomoć ili logistika, lokalna logistika za pripremu same utrke, međutim organizacija spada pod Spartan Global. Što se tiče samog interesa koji je iskazan za utrku, moram naglasiti kako je u cijelom svijetu jako puno sličnih utrka i za početak kad se radi nešto ovako slično prvi put, najvažnije je održati utrku, najvažnije je zainteresirati tu golemu populaciju koja u svijetu se bavi takvom vrstom aktivnosti, jer moramo naglasiti kako smo ipak novi u tome, bez obzira na to što je DoMotion kao projekt participira na cestovnoj nutrici, ovo je potpuno odvojeno, ovo je nešto sasvim drugo. Spartan kao brand, kao Ironman ili kao Stričinje, oni biraju lokacije na kojemu žele ostati duže vremena i vjerujem kako će u sljedećih nekoliko godina to zaživjeti, donijeti baš ono što smo i sami željeli, a to je da, kažem opet, po sezoni dovodimo ljude koji će popuniti samo i destinaciju, a i ovo što i Dubrovniku treba, taj aktivni turizam.